Poštovane kolegice, kolege, članice i članovi sindikata udruženih u Savez samostalnih sindikata Hrvatske. Godina koja je iza nas bila je samo nelaka. Visoki troškovi života, pad vrijednosti plaća koji je bio uzrokovan inflacijom, sve su nas pogodili kako u Hrvatskoj, tako i cijeloj Europskoj uniji. U sve mjere Vlade Republike Hrvatske naš odgovor je bilo kolektivno pregovaranje kako na razini javnog, tako i na razini privatnog sektora. U Hrvatskom saboru usvojene su izmjene i dopune Zakona o radu, kojima po prvi puta su daleko više bili nezadovoljni poslodavci. Ono što moram posebno naglasiti, konačno smo u Zakonu o radu ispravili dugogodišnju nepravdu prema članovima sindikata u odnosu na konzumiranje prava iz kolektivnog ugovora. U budućim kolektivnim pregovorima za članove sindikata ugovarat ćemo veća materijalna prava koja nisu obvezna zakonom, dakle veći regres, veću božićnicu. Znam da nam neće biti lako ni u idućoj godini, ali sam siguran da ćemo zajedno sa našim udruženim sindikatima imati odgovore na sve izazove. Želim vam svima sretan Božić i svako dobro u novoj 2023. godini.